Od iduće godine stižu nova pravila za sve vlasnike smještaja u turizmu. Uvode se registracijski brojevi objekata, širi se inspekcijski nadzor, ograničava iznajmljivanje u stambenim zgradama i još mnogo toga. Cilj je uvesti reda u sustav u kojem svake godine imamo 1000 novih kreveta u turizmu. Od siječnja 2027. svi apartmani morat će imati registracijski broj. Bez njega neće se moći oglašavati na najpoznatijim prodajnim platformama. Plan je suzbiti iznajmljivanje na crno. A svaki iznajmljivač bit će dužan unutar same platforme u svom ekstranetu upisati taj registracijski broj koji će trebati ishodati u zadanome periodu. Nabavit ćemo te registracijske brojeve, kad budu postavit će se, a smatram da to neće utjecati na smanjenje iznajmljivanja na crno. Jer situacija na terenu je svakako kompleksna, problem je nereguliranog, nekomercijalnog smještaja za članove obitelji, koji su u stvari nerijetko turisti koji smještaj plaćaju. Hrvatska broji 160.000 objekata u takvom nekomercijalnom smještaju, najviše ih je u Zadarskoj županiji. Usporedbe radi, u obiteljskom smještaju manje je objekata, njih 120.000. Ostaje to sivo tržište na recimo preko preporuka, preko društvenih mreža. Kako to riješiti? To je u biti, ja moram reći, isto sva pitanje koje vjerojatno i nadležne institucije sebi postavlja, jer za ovo u biti nema pravog rješenja. No šire se ovlasti za inspekcije na terenu, komunalnim redarima i carinskim inspektorima. Najavljuje se i kako se više neće odobravati kratkoročno iznajmljivanje u stambenim zgradama. Imamo jedno rješenje, situaciju gdje su ljudi dobili rješenja i iznajmljuju, pa je sad naknadu oduzeti nekome neka stečena prava jako teško i grubo. Međutim, treba staviti točku na i, treba krenuti od nule i na neki način razgraničiti stambene zone i smještajne zone za kratkoročni najam. Tako i pod istim krovom se iznajmljuje turistima, to su neke druge kombinacije, riječ je o domaćinstvu, riječ je o privatnom obiteljskom smještaju, ali ja bih rekla da ipak u stanovima u zgradama je riječ o rentijerstvu. I taj dio se treba tretirati na jedan sustavan način. Uvode se i nova pravila oko rekategorizacije. Hoteli i kampovi će ponovno utvrđivanje uvjeta raditi svakih 5 godina, a apartmani i kuće za odmor svakih 10 godina, što do sada uopće nisu bili dužni. To je samo tržište, znači ocjene koje nam gosti davaju, to je najbolja kategorizacija. Neko može imati 2 zvjezdice jer mu fali par kvadrata, a postojeći objekt moguće je da ima 2 zvjezdice, ali smo ga sredili na način da gostu ne fali ništa i da jedan od takvih objekata nam je među 10% najboljih smještaja. Sve ove izmjene u zakonu o ugostiteljstvu, koji je u fazi javnog savjetovanja, trebale bi uvesti reda u sustav koji broji 315.000 objekata, od hotela, kampova, OPG-ova, apartmana i ostalog smještaja. Udruge za obiteljski smještaj u Splitu ovih dana prikupljaju reakcije svojih članova. Sofija, što je ono što najviše brine male iznajmljivače oko ovog zakona? Pitat ćemo to Hanu Matić, dopredsjednicu udruge Spasimo male iznajmljivače. Inače, u Splitsko-dalmatinskoj županiji ima otprilike 32.000 ugostiteljskog smještaja za iznajmljivanje, dakle, u domaćinstvima. Pa evo recite što zapravo vaši članovi kažu, što ih najviše brine kod ovog novog zakona. Ne kod ovog novog zakona, nego općenito zadnjih par godina najviše ih brine na pravna nesigurnost, jer se pravila stalno mijenjaju, zakoni se mijenjaju, ljudi jednostavno ne znaju da li trebaju uložiti, ne trebaju uložiti, na koji način će se dalje zakoni na njih odnositi i da li će se uopće moći baviti u budućnosti tim iznajmljivanjem. Tim više ako uzmemo u obzir da je po strategiji razvoja Republike Hrvatske do 2030. planirano u principu da ostane od sada postojećih nekih 30% malih iznajmljivača. Što znači da sve što se do sada donosi i što se posljednjih 2 godine donosi ide ka eliminaciji malih iznajmljivača s tržišta. Evo danas čujemo iz Gospodarske komore, dakle kažu treba stati na kraj apartmanima u stambenim zgradama, što vi na to kažete? Pa ja na to kažem da stambena zgrada je i obiteljska kuća, imamo jako puno stambenih zgrada po našim otocima, da li u Gospodarskoj komori smatraju da bi ljudi na otocima trebali se prestati baviti iznajmljivanjem i s čim bi se tada trebali baviti. Pitam gospodu iz Gospodarske komore koji primaju novac iz državnog proračuna.
Isto tako imamo i priču sa nekomercijalnim smještajem, dakle to stvarno jest pravi problem jer ima ljudi koji iznajmljuju apartmane ili kuću i tvrde da je riječ o njihovoj rodbini, a to je zapravo prikriveno iznajmljivanje turistima. Mi smo kao udruga prije nekih više od godinu dana prvi pokrenuli pitanje ovog nekomercijalnog smještaja kao najvećeg problema u Hrvatskoj što se tiče turizma. Mi ga zovemo rak rana ne samo turizma nego i stambenog fonda u Republici Hrvatskoj. Iznajmljuje se na crno. Broj ležaja u nekomercijalnom smještaju je značajno veći nego broj ležaja u klasičnom smještaju koji se iznajmljuju od strane malih iznajmljivača. Ne plaća se nikakvi porez, oni ne plaćaju i temeljem ovog novog zakona koji će se uvesti se registracijski broj, taj registracijski broj ministar najavljuje da će doći do promjene, da će se tako smanjiti iznajmljivanje na crno, međutim mi samo ne vidimo da će to biti rezultat na kraju, zato što će taj registracijski broj koristiti opet isti oni legalni iznajmljivači koji su već i sada legalni, a nelegalni iznajmljivači će i dalje prodavati svoj smještaj putem društvenih mreža, WhatsApp grupa, putem davat će se ključevi u Ljubljani, u Beču i zapravo će sve prolaziti ispod radara. Ono što vas isto tako smeta, cijelo vrijeme govorimo o tome da se zabrane apartmani u stambenim zgradama, a malo se govori o onima koji kupuju i cijele zgrade, dakle onima koji možda i peru novac, kupuju cijele zgrade i rade od toga apartmane, stavlja ih se u isti koš s onima koji su naslijedili jedan mali stan pa ga nekako stalno uređuju, dograđuju i iznajmljuju, od toga možda i žive. Točno, stavlja se u isti koš, u pravu ste, i to ljude jako boli i jako smeta. Mislim da se tu radi o klasičnom rentijerstvu, ovaj primjer koji ste naveli, a ljudi koji imaju jedan stan koji se nalazi u stambenoj zgradi ne mogu se smatrati rentijerima. Nema načina, barem mi kao iznajmljivači ne vidimo način u ovom trenutku da se tome stane na kraj. Svaki ima pravo kupiti cijelu stambenu zgradu, međutim zakonodavac to... Dok država to ne. Tako je, zakonodavac može odrediti i naći načina putem prihoda koji se ostvaruju i svega da jednostavno je stavi u kategoriju onog čemu oni pripadaju, to su možda nekakvi poslovni subjekti, a ne mali iznajmljivači. Hvala vam lijepo. Ono što ovdje možemo konstatirati to da je večer u Splitu lijepa i da sve ovo izgleda kao da nas čeka jedna dobra turistička sezona.